Dođi, duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgriješnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Marku. U ono vrijeme Ivan reče Isusu: Učitelju, vidjesmo jednoga kako u tvoje ime izgoni zloduhe. Mi smo mu branili jer ne ide s nama. A Isus reče: Ne branite mu, jer nitko ne može učiniti nešto silno u moje ime pa me ubrzo zatim pogrditi. Tko nije protiv nas, za nas je. Hvala Isuse Marija, dragi prijatelji, pozdravi Božji blagoslove iz Roka Porene, mjesta u kojem je rođena velika svetica, sveta Rita. U blizini je i Kaša, mjesto gdje je sveta Rita ušla u samostan po providnosti Božje na čudesan način i gdje je primila i stigmu, ranu Kristove krune na svome čelu. Suobličavala se Kristu, njegovoj muci, njegovom trpljenju i njen cijeli život je bio prožet križem i služenjem. U braku je proživljavala velika trpljenja sa svojim mužem i zbog nekih problema unutar njegove obitelji, koja je bila povezana evo sa raznim svađama i drugim plemičkim obiteljima s kojima je bila u sukobu. I na kraju, uz puno molitava i žrtve svete Rite, muž se nekako počeo mijenjati, otvorio srce Bogu i jednostavno je prestao činiti zlo. Povukao se iz tih borbi, iz tih svađa sa suparničkim obiteljima, ali na kraju je i bio upravo od njih ubijen, ali već kao u srcu promijenjen. Evo, Rita učinila da neko ko nije uz Isusa postane s Isusom. Današnje evanđelje kaže: evo, Gospodine, vidjeli smo one koji nisu s tobom, a opet ovoga u tvoje su ime nešto činili. Sveta Rita je pridobila svoga muža za Krista. On isprava nije bio uz Krista, a kasnije je postao. To je poziv svima nama, evo, da radosno nosimo svoje križeve, da se obličujemo Kristu i njegovom trpljenju i da puno molimo. Bogu ništa nije nemoguće, upravo to poručuje sveta Rita. I ako ćemo moliti evo sa vjerom i prikazivati svoja trpljenja za obraćanje drugih, ona će se dogoditi. A najprije evo molimo i za naše obraćanje, da se naše srce dublje pripremi, da bude slično Kristovom srcu, koje je spremno trpjeti i patiti za druge, kako bi drugi se otvorili milosti. Svako dobro, Boži blagoslov po zagovoru svete Rite, zagovornice nemogućih situacija i slučajeva. Bogu ništa nije nemoguće.